Ljudi već stoljećima koriste sunčane satove. Andrej, jeme nema već stoljećima. Tko zna kad će se vratiti? O, čekaj, htjela si s više cimeta? Ne ja, Olivia. Izvoli. A evo i ostatka. Wow, ovdje je sve skupo. Moramo pripaziti što kupujemo. Gdje su više te cure? Morale bi krenuti. Super vijest! Grozna vijest! Prvo nam recite super vijest. Kupila sam ovu super gitaru. Bila je gotovo besplatna. A budući da dijelimo novac, pripada svima. A sad nam recite groznu vijest. Brodski motor treba popraviti. To košta puno. Koliko je to puno? Imamo još nula kuna. Gdje nam je nestao novac? Uopće nismo trošile. Samo smo... Andrea, koliko je koštala ta gitara? O, ma samo šaku tih kovanica. Te kovanice vrijede cijelo bogatstvo. Moraš vratiti gitaru. Tip je rekao da nema vraćanja. Andrea, gdje ti je bila pamet? Ugabuli smo! I to bez novaca! Oprostite, cure! Žaljenje nam neće puno pomoći. O, zdravo, mali stvore. Kako ti je ime? Zvaću te Bubbles. Voliš glazbu? Danas mi paše samo blues. On a lonely stretch of sand, where the ocean meets the land. O, hvala. Bile smo grozne prema njoj. Nije mislila ništa loše. Da, u ostalom ne snalazimo se baš s ovdašnjom valutom. Što radiš tu sama? Zaradila sam nam nešto novca, ali nije dovoljno da popravimo brod. Nema veze, dobar početak, a ja imam plan kako ćemo zaraditi ostatak. On a lovely stretch of sand, where the ocean meets the land, watching waves rise and fall, got what I wanted most of all. My friends making music out on the shore.